Bok ljudi, ja sam Lu Jakelić, glazbenica i kantautorica. Nalazimo se na Tomislavcu kraj slavnih fontana i snimamo pop rock. Znači, prva pjesma koju me brat naučio i je, nije zvučala kao danas, recimo. Nego je zvučala... Tak je zvučala otprilike, dok je nisam naučila. A da, ni dan danas je ne znam cijelu. Ali dobro. I se nema šanse. Ali kao ona igrica kad da baš moraš nekog ubit. Džiboni. Ajde, džiboni. Sam tvoja jednom, možda sam tvoja. Pa jednostavno je vokalno, tekstualno i sa strane poezije dio mene od kad sam svjesna glazbe, od kad sviram i od kad čitam tekstove na način na koji on piše. Imala sam prilike s njimi komunicirati čak ove godine i samo sam se uvjerila u to kakav je čovjek prije svega, a onda glazbenik. I nisam do sad, osim recimo Urbana ili Rundeka, sa svoje strane, nekakve svoje duše naišla na nekog ko tekstove piše na takav način, tako da će uvijek biti moj uzor i nekog kom težim u poetskom smislu, ajmo reći, kao kantautor. Prvi album je gotov, u biti još malo izmjena, izlazi na jesen, rujan je jako blizu i ne me podsjećati, to je blizu. Zadnji selfie na mom obitelju, čekaj, ne znam, nijesam ga radila, nešto sam stala u zadnje vrijeme sa selfijima. Čekaj, sad ćemo vidjeti. Zadnji. Joj, ne, od jutra se sposla. Ne znam šta sam točno pokušavala, ali sam nešto... A ne, to nije se... Ja se ovo računa ko selfie, nije to selfie. A je. Hoću pokazat u kameru. Nije uopće zanimljivo. Uglavnom, idem na posao liftuša selfie i radim nešto krivo s rukom kao što to cure rade kad slikaju selfie. Sutra. Pozdrav svim gledateljima Poprock.hr, ja sam Lu Jakelić. Pogledajte, poslušajte, čekirajte, lajkajte sve ono što moderni ljudi rade. Moj novi singl Možda i u rujnu se vidimo na promociji mog albuma naslova Sve o čemu sam šutjela. Vidimo se!